zvuk trube za bolje obrazovanje. Cilj akcije je da i ostali, znači građani Republike Hrvatske, pruže podršku učiteljima u ovoj borbi, dakle za bolje sutra. Akcija po trubi za bolje obrazovanje održala se diljem Hrvatske, u Rijeci kod bazena Kantrida, te na raskrižu između Konta i Mrtvog kanala. Obavezno podržavan, imaju pravo, samo neka ustraju u tome. Učitelji u osnovnim i srednjim školama od jučer su u frontalnom štrajku, a on će, poručili su, trajati sve do ispunjenja zahtjeva. Današnja akcija na ulicama samo jedan od načina povećanja njihove vidljivosti. Ja vjerujem da ćemo uspjeti jer ipak sve se riješi tako da se na kraju mora sjesti za stol, pa vjerujem da ćemo i mi morati sjesti, sindikati i vlada, i ipak nešto dogovoriti jer ovako dalje ne ide. Učiteljima u borbi za njihova prava podršku daju brojni roditelji, ali ima i onih koji su protiv, takvima poručuju. Da je ovo jednostavno borba za bolje sutra, znači ne samo za nas koji smo sad trenutno radimo u prosvjedi, nego i za buduće generacije, za one koji će jednog dana možda i željeti biti nastavnici, dakle da i njima, znači, osiguramo nekakvu bolju budućnost i bolje uvjete za rad. Ne bi ni bilo dobro da svi jednako mislimo i da, dobro je da ima i različitih mišljenja. Međutim, mi ćemo naravno nastojati da i uvjerimo te koji nam ne iskazuju podršku i mišljenje, da ipak se borimo za ispravnu borbu i da se borimo iz tog razloga da bude bolje i nama, a naposle njihovoj djeci. Danas se trubilo za učitelje, a u Hrvatskoj se proteklih godina trubilo i za poljoprivrednike, protiv poreza na nekretnine, za radnike koji rade, a ne primaju plaću i mnoge druge.